Imajući u vidu odredbe statuta SDP-a koji omogućava svakoj članici ili članu da u slučaju kada se protiv njih vodi kazneni postupak, a u slučaju kolege Sabe protiv njega se vodi kazneni postupak za 2 kaznena djela, od kojih je jedno zlouporaba položaja i ovlasti, svaki član ima pravo staviti svoj status u SDP-u u mirovanje dok traje kazneni postupak. S obzirom na navedeno, kolega Sabo nas je zamolio i dogovorili smo se da u jednom primjerenom roku, a to je nekoliko tjedana do prve sljedeće redovne sjednice predsjedništva, razmisli i obavijesti nas što će učiniti. Mislim da je to kolegijalno, na toj sjednici kolega Sabo će nas obavijestiti, a mi ćemo onda na predsjedništvu odlučiti o daljnjim koracima. S obzirom da sam osobno pozvao kolegu Sabu da iskoristi tu statutarnu mogućnost, onda možete i pretpostaviti što očekujem da će kolega učiniti.